Znamo da županija u svojoj ingerenciji ima određene poslove kao što su školstvo, zdravstvo, upravljanje infrastrukturnim objektima. Ono što me prije nekoliko dana gotovo šokiralo je činjenica, konkretno, da u zdravstvenom sustavu smo svjedoci velikih dugova, velikih gubitaka. Naravno, posljedica toga je prije svega loša razina politike na cijeloj državi, a samim time jedan dio odgovornosti snosi i županija. Županija je ta koja prije svega imenuje upravna vijeća i ravnatelje tih ustanova. Prije nekoliko dana smo došli do informacije da Ogulinska bolnica duguje 56 milijuna kuna. Pitam se, u čemu je problem? Zašto je to tako? Ono što želim istaknuti i reći, u ovo vrijeme borbe protiv nevidljivog neprijatelja covida i infekcija na svakodnevnoj razini, želim prije svega zahvaliti tim hrabrim borcima medicinske struke koji svakodnevno žrtvuju svoje živote, svoje slobodno vrijeme, koji nisu sa svojim obiteljima da bi pomogli svim našim sugrađanima. Hvala im veliko na tome. No pitam se, ukoliko budu u svom poslu razmišljali hoće li sutra imati plaću, hoće li moći platiti svoje osnovne životne režije i troškove, kakvi će biti posljedice u smislu prava pacijenata koji će tražiti zaštitu u bolničkom sustavu, smatram da cijela ova situacija nije dobra. Nažalost, županija o tom velikom problemu šuti. Nismo imali prilike čuti od vodstva županije o kojim brojkama se radi i u čemu je suština problema. Što su učinili da se prije svega taj problem barem počne rješavati? Naravno, svjesni smo da se takvi problemi niti mogu riješiti u nekom kratkom roku. To je suštinski i strukturno vrlo zahtjevno i vrlo kompleksno. No međutim, prije svega treba okolnosno priznati i pokrenuti se. Zašto se ne pokreću neke stvari u tom pogledu, nije nam jasno. Ista je situacija i diljem županije. U istim dugovima ili sličnim nalazi se i Karlovačka i Dugoročka bolnica. Zanimljiv je podatak da od 14 zdravstvenih ustanova koje su pod ingerencijom županije, njih samo 4 su poslovale pozitivno. Stoga, ovo je jedan alarmantan podatak i vjerujte mi, smatram da tu nema vremena za čekanje. Znamo svi da smo opterećeni postojećom COVID krizom. Znamo da pucaju zdravstveni djelatnici gotovo po šavovima na svakodnevnoj razini. No međutim, smatram da im je potrebna i pomoć. Što rade upravna vijeća? Što su učinili? Kakve odluke su donesli i da li su ih uopće donijeli?